U organizaciji Dubrovačkog bočarskog saveza i dubrovačkih klubova Hajduk Petka i Strelac i ove godine uspješno organiziran bočarski turnir. Osmijeh kod mnogih, a s druge strane i suze ponosnog oca. Meni je drago, evo već sedmi put, da se nalazimo ovdje u ovakvom broju. Isto ekipa, svake godine je takmičarski duh sve bolji i bolji, veći i mislim da će ove godine sve ove turnire prije onaj nadmašiti. Još bi htio zahvaliti organizatorima koji su upriličili ovo da se mi sjetimo na našega dragoga Đura. Sudionici turnira, predstavnici klubova, ali i gradonačelnik, biranim riječima o Đuru Miletiću, koji je svojim preranim odlaskom u svibnju 2016. rastužio dubrovačku javnost i brojne prijatelje. Sedmi put se nalazimo na memorijalnom turniru i za našega dragoga pokojnjega Đura Miletića, jednog prvo izvanrednog čovjeka kakav je bio, našega velikoga prijatelja, Linđovca i Bočara. Tako da, prekrasno nešto, dobro ste rekli, tužno, ali prekrasno i nadam se da ćemo, naravno, dok nam Bog da zdravlja i dalje svake godine se nalazi na ovaj dan ovdje. Pa iznimno ponosna i nevjerojatan je broj ljudi koji baštini tu uspomenu na našeg Đura, a najljepši način i najljepše mjesto upravo ovdje, mjesto koje on jako volio i nekako ovaj dan je svima nama nekako poseban, prožet emocijama, kao što ste rekli, svi se osjećaju nekako ponosni. Pa evo, sretni smo i ponosni da sedmu godinu za redom našim prisustvom uveličavamo ovaj događaj i da se sjetimo s ponosom našeg velikog prijatelja Đura. I nadam se da će sljedećih godina da ćemo nastaviti već tradiciju, možemo reći, i da će ovo postati jedan lijepi događaj. Drago mi je da se već 7 godina za redom okupljaju prije svega njegovi prijatelji i na taj način odaju poštovanje i počast uistinu za jedno sjajno prijateljstvo. Svatko od nas sigurno ima neku svoju osobnu priču sa Đurom i evo, danas je dan kada se prisjećamo sa sjetom našega Đura, koliko je bio velik kao čovjek, kao prijatelj i kao zabavljač i bočar, dakle da se ne ponavljam, uistinu jedan veliki čovjek. Osa momčadi i ove godine na terenima pod Rašicom za pokojnog Đura igrali su predstavnici Dubrovnika, Konavala, Župe Dubrovačke, Pelješca, Neretve, Dubrovačkog primorja, Hercegovine i Crne Gore.